Hvala dakle svima koji su bili uključeni u sve ovo i zahvaljujući kojima je Hrvatska pokazala da ima kralježnicu i da neće predati svoju demokraciju i ljudska prava voluntarističkim odlukama para tijela. U tom smislu ponavljam, ovo je velika pobjeda demokracije u Hrvatskoj. Kad smo krenuli u sve ovo, malo je bilo oni koji su nam davali šanse. Govorilo se zimsko je vrijeme, niko u to vrijeme nije skupljao potpise, kompletna politička scena gotovo bila je protiv nas, u medijima da ne govorim, lijepile su nam se koje kakve etikete, sve ono što se događalo kasnije pokazivalo je da smo bili u pravu. Spin kojeg vladajući trenutno puštaju oko cijele ove priče, nakon što nisu mogli srušiti broj potpisa, je da je ovo tobože pase tema. Tema nipošto nije pase, ja bih rekao što više da je danas aktualnija nego ikad, jer mi vidimo stalno nastojanje vladajućih da nas drže u jednoj vrsti permanentnog izvanrednog stanja. Da bi prikrili svoj kriminal, svoju korupciju i svoju nekompetenciju, koja ta nekompetencija je možda i najužasnija od svega, dolazi zadnjih dana do karikaturalnih razmjera, što smo vidjeli u ovom, a je to nadvirivanju nad rupom i pristupu činjenici da je sovjetski projektil pao u središte Zagreba, što o čemu 12 sati prvo vlada se uopće ne očituje, građani ne znaju čemu se radi, onda to nazivaju incidentom. Isti ljudi koji neku aluziju na prijetnju jajetoma, ne prijetnju jajetom, nazivaju terorizmom. Ili drže Markov trg ograđenim, kao što vidimo svi, a onda se sami nadviruju nad krater gdje je pao projektil, da bi dan kasnije iz njihovih redova se pričalo o nekakvom eksplozivu za kojeg nije nejasno, pa licitiraju koliko ga je, kakav i tako dalje. Dakle, Hrvatsku zarobljenom drže potpuno nekompetentni, nemoralni, kriminalizirani ljudi. Ovo je jedini način bio da se kroz institucije kaže dosta. I hrvatski građani su to rekli. Na jesen oni mogu nastaviti ponovo sa stožerokracijom u Hrvatskoj. Dakle, ovim se trajno sprečava činjenje koje smo vidjeli u zadnje dvije godine. A to je da jedno paratijelo, nekvalificirano, donosi odluke koje zadiru ljudska prava i slobode. Ovim referendumom, posebno pitanjem koje mijenja članak 17 Ustava, mi, da kažem metaforički, gradimo jedan čvrsti i trajni raketni štit nad demokracijom i ljudskim pravima u Hrvatskoj. Jer priča ista može se nastaviti već nakon ljeta, a neka slična može se ponoviti za godinu, dvije, pet ili 50. Dakle, promjenom članka ovog Ustava mi štitimo i one koji će za 100 godina pod ovim Ustavom biti u istoj ovoj Hrvatskoj, da im se ne dogodi ovo što je morala proživljavati naša generacija. Dakle, bit će potreban najveći mogući konsenzus u Saboru da bi se donosile takve odluke, a to je dvotrećinska većina. Dakle, ovo je itekako važno i aktualno. Ponovit ću još jedno, mi smo u tom trenutku bili inicijatori, međutim klima je postojala u društvu. Ovo je pobjeda demokracije u Hrvatskoj, u ovom procesu i volontirajući i potpisujući sudjelovali su svi, i lijevi, i desni, i cijepljeni, i necijepljeni, i mladi, i stari. I ovo je pobjeda svih njih. Što će se događati nakon ovoga? Najjednostavnije i najpoštenije, a rekao bih i po njih možda najmanje skupo, vladajućim bi bilo da odmah udovolje sve ono što referendumske inicijative koje sada potvrđeno imaju toliku podršku ljudi, zahtijevaju. Dakle, ukidanje trajno stožera i COVID potvrda, te dogovor u Saboru da dvotrećinskom većinom u Saboru izmijenimo članak 17. Druga mogućnost koja im ostaje je da koriste Ustavni sud kako bi oborio jedno ili dva pitanja. Ova pitanja nisu nastala tek tako, već smo govorili da su ona nastala u suradnji sa vrhunskim ustavno-pravnim stručnjacima, iz gledišta pravne struke ona su neoboriva. Hoće li se Ustavni sud, kojeg je ova politička oligarhija instalirala, uspjeti se othrvati mogućim pritiscima i voditi se načelima struke, logike i zdravog razuma, ostaje vidjeti. Međutim, čak
ako bi se usudili ići tim smjerom, kako bih rekao, istu ovu volju i energiju će usmjeriti u nekim drugim pravcima. Pobjeda je već ostvarena ponovno. A ukoliko dođe do raspisivanja referenduma, dakle ukoliko vladajući sami ne pristanu da se dogovorno unesu sve ove izmjene trajno, uvjereni smo da će golema većina ljudi koji će se odazvati na referendum iskazati ovu istu volju koju su iskazali potpisujući referendumska pitanja.